Istrani su prije dolaska Franjevaca u Pazin 1470. hodočastili u Rim. Po njihovom dolasku potpuni oprost mogli su dobiti u Pazinu, pa su blagdan Gospe od Anđela prozvali Rim. Osim hodočašća, na taj se dan nekoć u Pazinu održavao sajam i ples. Tako će biti i ove subote. Proslava blagdana pada i na sam blagdan Rim, tako da je ujutro kada se odvija koncelebrirana sveta misa u Pazinu u vrtu Franjevačkog samostana, pripremili smo i malo popratnog sadržaja na Trgu slobode da se već od ranog jutra osjeti malo blagdanska atmosfera. Tako će već u 9:30 limena glazba i pazinske mažoretkinje defilirati od spomen doma do Starog trga, dok će na Trgu slobode održati koncert. Središnji dio zabave rezerviran je za večernje sate, Zvijezda večeri i Jasmin Stavros. Još nastupaju Erik Balija, pjevači Malog velikog mikrofona i Alpha Time Band. Naši mladi organiziraju jedan alternativni koncert iza kina, zapravo iza bivšeg kina na platou na parkiralištu sadašnjem. Na tom parkiralištu se odvija jedan punk rock koncert na kojem će sudjelovati bendovi iz Pazina, Rijeke, Poreča i Pule. Zabavnom programu prethode sportska natjecanja. U četvrtak je na rasporedu humanitarni, a u petak revijalni malonogometni turnir, gdje nastupaju poznati, znači, policijske čelnici istarske policije, grada Pazina, Radio Istre, istarskog pravosuđa, istarskih svećenika i ekipe istarskih cesta. Dok u subotu imamo i nedjelju kad se održava međunarodni boćarski turnir u parovima. Po prvi put u subotu će se održati stolnoteniski turnir te natjecanje u uličnoj košarci. Za vrijeme trajanja proslave promet će se posebno regulirati. Zatvoren je ovaj središnji dio grada od spomen doma ulicom 25. rujna i ulica Dinka 13. i Narodnog doma, tako da to u stvari postane pješačka zona taj dan. Pozivamo stvarno naše građane, pogotovo one koji bolje znaju grada, parkiraju tu kod tehničkog pregleda. Dakle, tu je otvoren parking. Posjetiteljima se preporučuje parkiranje kod autobusnog kolodvora. Popunjenjem istog otvorit će se šetalište Pazinske gimnazije i parkiralište kod spomendoma.